Dragi učenici šestog razreda, dobar vam dan i dobro došli na sat hrvatskoga jezika. Tema ovoga mjeseca je igra. Naša današnja video lekcija zove se popularno-kulturni tekst. U njoj ćemo se baviti prije svega časopisom. Moje je ime Suzana Jurić i danas ću vas voditi kroz ovu video lekciju. Što ćemo danas raditi? Objašnjavat ćete značenje popularno-kulturnih tekstova i povezivati ih s vlastitim interesima, željama i iskustvom. Objašnjavat ćete pojam popularne kulture na poznatim primjerima. Razlikovat ćete časopis od drugih tiskanih medija. Imenovat ćete i razlikovati elemente grafičkog oblikovanja stranice. Birat ćete najljepšu naslovnicu i obrazlagati svoj odabir. Istraživat ćete popularno-kulturne tekstove u virtualnom okruženju, analizirati njihov sadržaj, uspoređivati i zaključivati. Za današnji sat potrebno vam je računalo, bilježnica i olovka. Na početku zajedno ćemo promišljati, prisjećati se i zaključivati. Pred vama će se pojavljivati fotografije. Gledajte ih pozorno. Prva predstavlja film Hobbit Smaugova pustoš. Druga, TV seriju Bitange i princeze. Treća, knjige i igrane filmove o Harryu Potteru. Četvrta, naslovnicu svjetski poznatog časopisa Vogue i Selenu Gomez, pjevačicu. Peta, zabavno glazbenu emisiju Volim Hrvatsku. I najzad šesta, slavnu modnu ikonu Audrey Hepburn. Što im je svima zajedničko? Promislite dobro. Sigurna sam da ste se na temelju svog znanja iz petog razreda dosjetili da su svi oni popularni i da pripadaju popularnoj kulturi. Još malo ćemo se prisjetiti gradiva prethodnog razreda, a onda promišljati i dovršavati misli. Popularna kultura je pojam koji se odnosi na takve oblike kulture koji se sviđaju. Što kažete, kome? Sigurno ste se dosjetili. Velikom broju ljudi koji ih prate. U popularnu kulturu pripadaju primjerice sljedeći oblici kulture. Sigurno znate. Popularne tiskovine, glazba, igre, emisije, filmovi, izložbe, modni izričaji i drugo. Popularna kultura s obzirom na dostupnost i rasprostranjenost je, sigurno znate, svima dostupna, široko rasprostranjena. Prisjetimo se i toga što nam vrijedi znati o vrsti popularno-kulturnog teksta koji zovemo časopis. Kako odrediti što to uopće je? To je tiskani medij koji predstavlja sadržaje nekog užeg područja. Primjerice, to može biti sport, kultura, umjetnost, znanost ili nešto drugo. Kome je namijenjen časopis? Namijenjen je užem krugu čitatelja, djeci, mladima, ljubiteljima životinja, sporta, nautičarima ili pak nekome drugome. Kako izgleda? Pisani sadržaj u časopisu popraćeni su bogatim slikovnim prilozima. A sada, nakon ovog kratkog ponavljanja, evo jednog zgodnog zadatka za vas. Promotrite, promislite, a onda zapišite u bilježnicu. Koji ste časopis najviše voljeli čitati prije 2-3 godine? Zatim objasnite zašto vam je baš taj časopis bio najbolji. Koji časopis najradije čitate trenutno,
neovisno o predstavljenima na desnoj strani. I najzad, četvrto, imenujte i opišite tri rubrike iz tog časopisa koje vam se sviđaju. Zaustavite video i riješite zadatak. Usporedite svoj zapis s mogućnostima koje vam mi nudimo. Možda ste prije rado čitali SMIB, Radost ili neki drugi časopis. Možda su vam bili najbolji zbog duhovitih, odličnih stripova, možda su vas privlačili sjajnim ilustracijama, moguće je da ste voljeli čitati pjesme i priče u tom časopisu, rješavati enigmatski kutak ili nešto drugo. Sada je vaš ukus promijenjen, bliži su vam časopisi za mlade ili neki specijalizirani časopisi poput National Geographic, možda ste počeli listati i časopise za odrasle. Postale su vam privlačnije rubrike o modi, o sportu, o glazbi, o slavnima i poznatima, o događajima u svijetu, o zanimljivim otkrićima i razotkrivenim tajnama. Imam ideju za novi zadatak za vas, a kako biste ga uspješno riješili, prisjetit ćemo se zajedno naziva dijelova grafičkog oblikovanja jedne stranice časopisa. To su nadnaslov, naslov, podnaslov, središnji tekst, stupac teksta, slikovni prilog, potpis autora, ime časopisa. A sada spojite, odnosno povežite dijelove grafičkog oblikovanja stranice s brojem koji ćete upisati u kvadrate sa strelicama na stranici iz modre laste. Zaustavite video i poigrajte se. Evo i rješenja. Usporedite točnost svojih odgovora. Nadnaslov. Naslov. Podnaslov. Središnji tekst. Jedan stupac teksta. Slikovni prilog. Potpis autora. Ime časopisa. Bravo, sigurna sam da ste sve riješili točno bez jednog problema. Pred vama je novi izazov, 10 naslovnica modre laste, vrlo raznovrsnih. Vi ćete odabrati vama najzanimljiviju naslovnicu. Dugo ih promatrajte, uspoređujte ih. Naravno, ukusi se razlikuju. Zaustavite video i odaberite najzanimljiviju naslovnicu. Odlučili ste se za najbolju naslovnicu. Sada ćete obrazložiti svoj odabir. Prvo ćete napisati svoj opći dojam o naslovnici koju ste odabrali. Primjerice, prva naslovnica je vrlo lijepa, ili pak privlačna, neobična, zabavna, poticajna. Zatim ćete objasniti o čemu naslovnica govori slikom i iskazati svoj stav prema temi. Kako to učiniti? Recimo ovako, druga naslovnica govori o tome da će časopis možda biti posvećen životu i dijelu Johana Sebastiana Baha, a ja obožavam klasičnu glazbu jer me ispunjava dobrom energijom. Zatim ćete obrazložiti jesu li svi dijelovi naslovnice u razmjernom odnosu i tvore li skladnu cjelinu. Nakon toga objasnite po čemu je ideja autora naslovnice bliska vašim zamislima, idejama i iskustvu. Primjerice ovako, autor treće naslovnice želio je prikazati netaknutu prirodu i njene opasnosti i izazove, a mene posebno privlače divlje životinje i volio ili voljela bih se baviti zoologijom. Smatram da divlje životinje treba zaštititi. Kad dovršite svoj zapis, razmijenite ga s prijateljem iz razreda, usporedite ih i prokomentirajte zajedno. Zaustavite video i učinite to. A sada pogledajte nešto drugo.
Pred vama je neknjiževni tekst pod nazivom Tajmov izbor djeteta godine. Objavljen je u Modroj lasti broj 6 iz veljače 2021. Govori o tome da je budućnost u rukama djece poput petero finalista izbora dijete godine uglednog američkog magazina Time, odabranih u konkurenciji više od 5000 mladih Amerikanaca u dobi od 8 do 16 godina. Samostalno ćete čitati tekst. Saznaćete tko je proglašen djetetom godine i zašto. Zaustavite video i pročitajte. Vrijeme za istraživanje teksta. Nanovo ćete iščitavati dijelove teksta, promišljati o njima i na temelju toga donositi zaključke. Za početak, u čim je i kakvim rukama naša budućnost? Tko je proglašen djetetom godine? Što vi mislite o takvim izborima? Zašto tako mislite? Što Gitanđali proučava, a što istražuje? Kako primjenjuje stečeno znanje i iskustvo? Zaustavite video i svoje odgovore zapišite u bilježnicu. Sigurna sam da ste bez poteškoća odgovarali na pitanja. Vjerujem da ste na prvo pitanje odgovorili da je budućnost u rukama djece poput ovih petero finalista izbora dijete godine. Za dijete godine lako ste otkrili da je to Gitanđali Rao, 15-godišnja znanstvenica i izumiteljica. Što vi mislite o takvim izborima i zašto? Mogli ste reći primjerice da su korisni jer ohrabruju nadarenu djecu, jačaju njihovo samopouzdanje, da oni dobivaju na taj način zasluženo priznanje od društva, ali i sredstva za daljnji rad. Gitanđali proučava umjetnu inteligenciju, a istražuje tehnologije senzora ugljikovih nanocijevi. Stečeno znanje i iskustvo primjenjuje na rješavanje svakodnevnih problema poput vršnjačkog zlostavljanja. Nastavite dalje s istraživanjem. Što je Gitanđali bio važan cilj kad je bila malena? Otkrite. Je li vaš trenutni životni cilj sličan ili sasvim drukčiji? Oblikujte svoj cilj jednom rečenicom. Promotrite ljubičasto označenu poruku. Promatrajte, mozgajte, istražujte, gradite i surađujte, poručuje vršnjacima dobitnica Time-ove nagrade Gitanđali Rao. Što u njenoj poruci vršnjacima prepoznajete kao vrijednost? Kako vi primjenjujete stečeno znanje i iskustvo? Kad dovršite, odgovore razmijenite s kolegama iz razreda. Zaustavite video i učinite to. Na samome kraju, u završnom ulomku, opišite svrhu i način djelovanja aplikacije Kindly. Kad to učinite, iščitajte Gitanđalinu završnu misao, a zatim predložite na koji biste način vi nastojali nadahnuti druge. Svoje odgovore zapišite u bilježnicu, zaustavite video i učinite to. Sada vas očekuje drugčija vrsta istraživanja. No, prvo da vas pitam, može li izložba biti popularna? Što mislite? Naravno, neke su izložbe izvrsno posjećene i razgledaju ih raznovrsni tipovi ljudi različitih predznanja i dobnih skupina. Sada ćemo posjetiti svojevrsnu virtualnu izložbu, no u tome nam nešto treba olakšati posao. Voljela bih znati jeste li ikad posjetili Hrvatski školski muzej. Ako još niste, pruža vam se prilika za to. Slijedite smjernice. U tražilicu upišite pojam Hrvatski školski muzej.
Otvorit će se web stranica Hrvatskog školskog muzeja. Pregledajte izbornik na lijevoj rubnici. Pri samom dnu izbornika pronaći ćete odrednicu Lenta vremena. Otvorivši je, otkrit ćete lentu vremena pod nazivom Hrvatski časopisi za djecu i mladež od 1864. do 2000. Pročitajte kako je i zašto lenta nastala, što sadržava i tko su njene autorice. Zaustavite video i istražite. Usporedite svoja otkrića. Vjerujem da ste saznali da je lenta nastala povodom velike godišnjice dugovječnih časopisa Smiba i Modre laste. Njene su autorice Štefka Batinić i Lea Bakić. Kratkim tekstom i slikama lentom se daje kronološki pregled i mali portret hrvatskih časopisa za djecu i mladež. Otvorite sada lentu i pogledajte je. Što se prvo pojavljuje pred vama? To je naš prvi časopis Bosiljak. Istražite mali portret Bosiljka prema smjernicama. Tko ga je osnovao? Kada je nastao i dokad je postojao? Objasnite koja je bila njegova glavna zadaća. Zaustavite video i zapišite u bilježnicu. Usporedite svoja otkrića s točnima. Bosiljak je osnovao Ivan Filipović, poznati slavni učitelj. Nastao je 1864. a prestao s radom 1868. Glavna zadaća Bosiljka bila je pobuditi sve dobro i plemenito u čovjeku. Usporedite koji časopis danas ima takvu ulogu. Što kažete? Mogli bismo reći da je Modra lasta časopis koji dan danas nastoji pobuditi dobro i plemenito u mladim ljudima. Očekuje vas istraživanje dvaju časopisa. Za prvi slijedite smjernice. Kliknite na lenti na 1873. i saznajte sve o časopisu koji je tada nastao. Zabilježite njegovo ime, otkrijte u čemu je njegova najveća posebnost i zapišite dokaze kojima to možete potvrditi. Otkrijte ime slikara koji je nacrtao naslovnu vinjetu. Zatim slijedite smjernice za drugi časopis. Kliknite na 1970. godinu. Zabilježite ime časopisa, otkrite i zapišite kako je njegovo ime nastalo. Što zauzima važno mjesto u ovom dječjem časopisu? Zabilježite dva imena umjetnika koji su vam poznati i navedite po čemu. Zaustavite video i riješite zadatke. Usporedite točnost rješenja. U 873. godini otkrili ste časopis Smilje. Njegova najveća posebnost je u dugovječnosti. Izlazilo je čak od 1873. pa sve do 1945. Slikar koji je nacrtao naslovnu vinjetu je Menci Klement Crnčić. U 1970. godini otkrili ste Smib, vama i tekako poznat dječji časopis. Njegovo ime nastalo je spajanjem imena prvog i najdugovječnijeg dječjeg časopisa Smilje i Bosiljak. Važno mjesto u dječjem časopisu zauzimaju priče i pjesme poznatih autora. Imena umjetnika koja znamo su primjerice Sunčana Škrinjarić, Ivan Kušan, Pajo Kanižaj, Jure Kaštelan, Milivoj Matošec i drugi. Poznati su po svojim sjajnim pričama, pjesmama i romanima. Na samome kraju očekuje vas sažimanje i samovrednovanje.
Razmislite jako dobro, a zatim napišite u bilježnicu tri pojma koje jako dobro znate nakon ove video lekcije. Dva pojma o kojima biste voljeli znati još više. I najzad, jedan pojam koji niste u potpunosti razumjeli, te vam je potrebno dodatno objašnjenje. Na samome kraju očekuju vas zadaci za samostalan rad po slobodnom izboru. Od tri zadatka vi odaberite jedan koji vam se najviše sviđa. Prva mogućnost, istražite lentu vremena i saznajte sve o časopisu Maslačak nastalom 70. godina prošlog stoljeća. Otkrite i zapišite neobičnost povezanu uz uređivanje ovog časopisa. Druga mogućnost. Posjetite virtualnu izložbu Muzej starina na sljedećoj poveznici. Zapišite što vam se svidjelo za vrijeme posjeta. Treća mogućnost. Pregledajte nekoliko pokretnih izložaba Hrvatskog školskog muzeja. Odaberite jednu i osmislite kako biste je javno predstavili. Nadam se da vam je bilo ugodno pratiti ovu lekciju, a ja vas srdačno pozdravljam i doviđenja do skorog viđenja.